I Radović i Nikolić koji u posljednjoj utakmici u Beogradu nisu igrali zbog kazni. Rekao sada u ovo isto vrijeme je priredba pod naslovom Evropa pleše i to je natjecanje i tamo ima sudaca, tamo nema ni ličnih grešaka, ni zakucavanja, ni bodrenja koje nije ugodno uhu, ali reći je dužnost da se iz one romantike vratimo u našu stvarnost košarkašku, play-off ili doigravanje u majstoricu, treću utakmicu finala prvenstva Jugoslavije. Ako slučajno svi ne znamo, ali pretpostavljam da znamo, u prvoj utakmici u Zagrebu pobjedila je Cibona, u drugoj u Beogradu Crvena zvezda. Treća utakmica finala igra se u Zagrebu jer je tu prednost Cibona stekla u prvom dijelu prvenstva osvajanjem prve pozicije. Crvena zvezda je bila na drugoj. Za košarkašku regularnost, dakle za pravila igre i njihovo poštivanje brinuće se dva suca, to su Jovančić iz Valjeva i Radić iz Šibenika. Treba je osuditi Kurilić, on je, kažu, naš najbolji sudac, ide na olimpijske igre, ali mi imamo još dobri sudaca, nije samo Kurilić dobar. Svi su oni dobri dok ne dođe Stani Pandija, onda su opet oni sve krivi i tako to. Čuju se i glasovi da je kriv i play-off ili doigravanje, da ovaj sistem natjecanja nije dobar. Nije dobar ako njegove čari ne znamo usmjeriti u prave kolosijeke. Ponekad su znale emocije nadvladati razuma kad glave nisu hladne, nisu ni pametne, a onda je to kriv play-off i tako to također. U Zagrebačkom domu sportova oko 5000 gledalaca. 5000 gledalaca više ne može stati u ovu dvoranu. Da se utakmica igra i u Velikoj, sigurno bi mnogo gledalaca bi ostalo bez ulaznica. Po slobodnoj procjeni ovog puta ima manje navijača Crvene zvezde nego na prvoj utakmici u Zagrebu, ali uopće ima manje gledalaca. U Veliku može stati 12.000, a ovdje 5.000. Prva petorka gosta, dakle Crvene zvezde, Žižić, Petović, Karadžić, Janković i Radović. Cibone, igrača u svijetlim dresovima, u bijelim dresovima, Pavličević, Knego, Nakić, Petrović i Čutura. Žižić. Janković. Karadžić. Žižić. Vodstvo Crvene zvezde, Žižić. Petrović, 2-2. Karadžić. Radović, Janković, Petović, Žižić, Čutura. Međutim, prvu ličnu napravio je Janković. Petrović. Pavličević. Još jedna lična, ponovo Janković, dvije lične u drugoj minuti. Petrović. Knego. Žižić. Radović. Janković, Žižić, Petrović. Janković, Karadžić, Petrović, Čutura, Pavličević je napravio prvu ličnu. U prekršajima dva crvena zvezda i to oba Janković, Cibona 1, Pavličević. Radović. Janković, vodstvo crvene zvezde 4-2. Pavličević. Nakić. Nego. Međutim, lično je napravio Karadžić. Petrović, Knego. Radović. Karadžić. Janković. Radović. Petović. Petrović. Petović. Knego. Petrović. Nakić. Knego. Janković. Nego. Pavličević 4-4 u četvrtoj minuti. Radović. Žižić. Ponovo crvena zvezda vodi 6-4, 4 pogotka Žižića. Petrović, Pavličević, Žižić, Janković je u napadu napravio ličnu, treća lična Jankovića, 4 prekršaja igrača Crvene zvezde i 1 Cibone. 6-4 vodi Crvena zvezda, 3 minuta i 50 sekundi igre, u igru se sprema ući Avdija. Pavličević. Knego. Čutura. Karadžić. Janković. Petrović je napravio prvu ličnu. Izašao Janković, ušao Avdija. Žižić. Nogom igrao Žižiću, sudar od dvojice igrača, jednog vanjskog i jednog teškog visokog centra, sasvim je razumljivo da je onaj niži spretniji. Nakić. Pavličević. Čutura. Čutura 6-6, 4 minute i 33 sekunde igre. Karadžić. Pavličević je napravio drugu ličnu, 4 prekršaja Crvene zvezde, 3 Cibone. Karadžić 7-6. Još jedno slobodno bacanje za Stevana Karadžića, 7-6 vodi Crvena zvezda. 7-6. Petrović. Čutura. Perkovićeva prva lična. Petrović. Nakić. Radović. Karadžić, 9-6 za Crvenu zvezdu. Petrović, Čutura, Pavličević, Knego. Posljednji loptom igrao Žižić. Petrović. Avdija. Radović. Karadžić. Petrović. Crvena zvezda vodi sa 11-6. Trener Mirko Novosel zatražio je minutu odmora. 11-6 za Crvenu zvezdu poslije 5 minuta i 46 sekundi igre. Crvena zvezda igra bolje u ovim trenucima. Igrači Cibone su u napadu imali nekoliko akcija iz kojih su mogli postići koš, međutim nisu bili dovoljno precizni. Evo, to je bio Petrovićev pogodak i Crvena zvezda vodi sa 11-6. Za sada još nekih bitnih promjena u taktičkim varijantama nema. Crvena zvezda je za sada bolja u skokovima, ono što je dosta paradoksalno jer samo Žižić igra od centara, od pravi centara u momčadi. Međutim, Žižić je na posljednje dvije utakmice pokazao da pod košem može vladati vrlo suvereno i za sada je Crvena zvezda bolja u skokovima. Cibona igra u obrani, individualnu obranu, čovjek na čovjeka. Čutura. Knego. Petrovićeva druga lična. 11-8. Bio je to Nakić. Petrović. 13-8 vodi Crvena zvezda. Nakić. Petrović. 15-8 za Crvenu zvezdu. Petrović. Petrovićeva treća lična. Petrovića, 15-8, vodi Crvena zvezda. Petrović. Avdija. Knego. Pavličević. Čutura. Četvrta lična Petrovića. Slobodna bacanja. Neće, ipak će biti izvedena. Ne, Nakić će ubaciti loptu iz auta. To je bio 8. prekršaj igrača Crvene zvezde. U igru će sada ući Bogosavljev. Sprema se Bogosavljev, biće promjena u Ciboni. Čutura, Nakić. Čutura, 15-10. Vodstvo Crvene zvezde u 8. minuti, 5 koševa prednosti za goste. Radović. Petović. Pavličević. Petrović. Ujedno je i Radović napravio ličnu, dakle 15-12 i slobodno bacanje za Petrovića. Sada Crvena zvezda u 9. minuti vodi sa 15-13. Žižić. U međuvremenu ušao je Bogosavljev. Međutim, i Petrović je napravio drugu ličnu. 4 prekršaja igrača Cibone, 9 Crvene zvezde. Žižić. Radović. Nakić. Petrović. Čutura Petrović. Čutura Pavličević. Nakić. Petrović. Pavličević i 15-15. 15-15, 8 minuta i 47 sekundi. Žižić. Petrović. Čutura. Knego. Pavličević. Knego. Čutura. Ispred Cibone 17-15. Minutu odmora, sada Cibona vodi sa 17-15. Crvena zvezda je vrlo dobro počela, povela je visokom razlikom. Međutim, u tom razdoblju Cibona nije igrala dobro u napadu. Nije igrala dobro u napadu jer nije igrala onako kako ona zna igrati, dugim napadom, dugo i iscrpljujući, disciplinirano, već su se igrači odlučivali na udarac prema košu vrlo često, onda kada za to nije bilo rezona i promašivali su. Rekoh, u obrani Crvena zvezda igra zonu, dok zato što ipak nema takvih pucača u momčadi Cibone da bi iz daleka mogli pogađati koš, naročito kada nema Ušića. Međutim, sa suprotne strane Cibona igra individualnu obranu jer treba u dvobojima direktno spriječiti vanjske pucače. Upravo zato Crvena zvezda je u prodorima uspjela postići one bitne koševe koje su napravili prednost, ali sada Cibona vodi sa 17-15. Petrović 19-15 Cibona. Naravno da domaći koriste i protunapade kada se za to pruži prilika. Žižić. Nikolić je ušao u međuvremenu. 19-17 za Cibonu. Nikolić umjesto Radovića. Čutura. Avdija 19-19. Poštovani gledalci, u međuvremenu morali smo nešto dogovoriti sa našom režijom. Rezultat je 21-21. po pogodak sa svake strane. Žižić je napravio lišnu. 10 prekršaja igrača Crvene zvezde, 4 Cibone. Žižićeva prva lična i slobodna bacanja za Nakića. 21-21, 11 minuta i 7 sekundi. Dva, 21. Za domaće. Nikolić. Čuturina lična, prva. Ulazi Svenušić. Svenušić poznat po svojoj preciznosti, on zamjenjuje Čuturu. Cibona vodi sa 22-21. Da li će se sada u obrani Crvene zvezde nešto promijeniti? Ulazi igrač koji je sposoban iz daljine pogoditi koš vrlo često. Bogosavljev, Nikolić. Vodstvo Crvene zvezde 23-22. Nikolić. Nakić. Dva puta su pogriješili, s jedne strane Bogosavljev i Nikolić, a s druge strane Nakić i Petrović. Karadžić. Nikolić. Crvena zvezda vodi sa 25-22. Petrović, Ušić. Ušić. Pavličević. Knego. 25-24 za Crvenu zvezdu, 12 minuta i 28 sekundi. Bio je prekršaj, napravio ga je Ušić. Slobodna bacanja Avdija, 25-24 za Crvenu zvezdu. Još jedno slobodno bacanje. Ušić. Pavličević. Knego. Karadžićeva druga lična. Slobodna bacanja Damir Pavličević. Točno 13 minuta i 7 sekundi igre je prošlo u prvom poluvremenu. 26-24 za Crvenu zvezdu. Pavličević. Koš prednosti za goste. Nikolić. Petrović. Pavličević. Petrović. Knego. Dva puta je pokušao Pavličević, Žižić, Ušić. Petrović požetovni Ušić je dokopao lopte i sada novi napad Cibone. Žižić. Nikolić. Lična greška Nakića. Sedmi prekršaj igrača Cibone, slobodna bacanja za Bogosavljeva. 14 minuta i 1 sekunda, 26-25, vodi Crvena zvezda. ...27-25. ...28-25. Vode gosti. Petrović. Ušić. Nakić. Pavličević. Nakić. Petrović. Ušić. Evo i Ušić je došao do izražaja, to je njegova pozicija, poznat po svojoj preciznosti. 28-27. Žižić nije uspio Horogom. Petrović. Knego. Karadžić. Izvanredna akcija Karadžića, najimpulzivnijeg igrača u momčadi Crvene zvezde. 30-27. Tri koša prednosti za Crvenu zvezdu, 15 minuta i 23 sekunde. Petrović, Nakić, Ušić. 30-29. Ušić je taj koji ne dozvoljava veću razliku, koji održava neizvjesnost do kraja prvog dijela. Na kraju vidjet ćemo. S druge strane, Karadžić. Karadžić je postigao 7 koševa. On je najefikasniji igrač utakmice. 32-29. Vodi momčad Crvene zvezde. Crvena zvezda kudikamo manje griješi u napadu nego li Cibona. Crvena zvezda koristi u trenucima kada je prilika za šut Nikolića, a kada treba ući pod koš tada Karadžića, koji je, rekao, najtemperamentniji igrač, koji se zna naročito u takvom načinu igre čovjek na čovjeka probiti kroz protivničke redove. Mnogo problema ima Mirko Novosil da bi igrače na neki način uvjerio da sa više samopouzdanja treba igrati u napadu i sa više discipline, a kada ima više samopouzdanja tada ima i više preciznosti. Igrači su se ispromašivali, bit će zanimljivo vidjeti na početku drugog poluvremena kakav je bio postotak šuta, ali ne treba zaboraviti da igrači Crvene zvezde vrlo dobro skaču, da je odnos u skokovima 12-11 za Crvenu zvezdu. Petrović. Ušić. Knego. Pavličević. Nogom igrao Bogosavljev. Ponovo će u igru ući Čutura. Čutura zamjenjuje Nakića. Pavličević. Petrović. Pavličević. Ušić. Čutura. Čutura. 32-31. 16 minuta i 44 sekunde igre u prvom dijelu. Koš prednosti za Crvenu zvezdu. Karadžić. Žižić. Bogosavljev 34-31. Ušić, Čutura, Pavličević. Pavličević 34-33. Avdija, Čutura, Pavličević, Nego, Karadžić. Avdija 36-33 za Crvenu zvezdu. Ušić, Pavličević. Ušić. Posljednje loptom igrao Andro Knego. Izlazi Avdija, ulazi Kovačević. Branko Kovačević, poput Ušića, poznat po preciznosti. Kovačević. Nikolić, Žižić, 38-33, 18 minuta i 30 sekundi igre u prvom dijelu. Pavličević, Petrović, 38-35. Nego, Petrović 38-37. Posljednja minuta prvog dijela. Kovačević, Nikolić, Kovačević, Čutura, 19 minuta i 25 sekundi. Petrović, sada Cibona vodi. Jer je atmosferu u ekipi podigao Petrović. Petrović sa 2-3 protu napada. I sada je gledalište ponovo na neki način pomaže igračima Cibone koji su u izvjesnom razdoblju izgubili vjeru u sebe, a Crvena zvezda ni u jednom trenutku. Od početka su gosti igrali disciplinirano, taktički mudro i sve ono što je trebalo uraditi oni su uradili. Cibona je imala dosta oscilacija u igri i sada evo pred kraj poluvremena baš u posljednjoj minuti okrenula je rezultat na semaforu i došla u vodstvo 39-38. Motiva za tu utakmicu ne treba, ni jednima ni drugima. Motivi su jasni, igrati u finalu prvenstva Jugoslavije. Potpuno je jasno da svak želi osvojiti titulu, međutim dolazi do malodušnosti i za vrijeme utakmica ima igrača koji znaju takve faze preboljeti svojom ne samo rutinom, već impulzivnošću. Takav je na strani Crvene zvezde Karadžić, s druge strane Petrović. U međuvremenu ušao je Bečić, 52-53 sekunda. I sada Crvena zvezda vodi još 5 sekundi, 4 sekunde, 3 sekunde. Posljednji trenuci da se Bečić koš nije priznat, jer je ranije dat znak za prekid utakmice, da se Bečić odlučio da uputi loptu prema košu, to još bi bilo dovoljno rano. Dakle, 40-39, vodstvo Crvene zvezde, beznačajno vodstvo, dakle, kao da se kreće iz početka u drugom poluvremenu. Poštovani gledalci, javit ćemo se za 10-15 minuta. a Crvene zvezde 53. Međutim, neki dvoboji Knego i Žižić, na primjer, Žižić je bio 50% efikasan, 6-3 u šutavima, a Knego 7-1, čak 7 promašaja, a samo jedan koš i postotak šuta 14%. 40-39 vodi Crvena zvezda u prvoj minuti drugog poluvremena. Petrović, nego 41-40 vodstvo domaći. Kovačević, Bogosavljev, Nakić, Žižić i Knego, podbacivanje. Dva igrača koji su bili u centru pažnje u prvom poluvremenu zbog toga što su njihovi međusobni dvoboji bili itekako bitni za konačni rezultat prvog dijela. Međutim, u skokovima su bili podjednaki 6-6. U preciznosti Žižić bolji. Pavličević. Radović je napravio drugu ličnu. Čutura. Pavličević. Žižić je posljednji igrao loptom. Pavličević. Knego. Nakić. Radović. Kovačević. Nije uspio Bogosavljev, Čutura. Druga minuta u drugom poluvremenu, 41-40 vodstvo Cibone. Čutura. Nakić. Pavličević. Cibona vodi sa 43-40. Pavličević i Žižić. Žižić koji je za 16 cm vići od Pavličevića. Kovačević. Žižić nije uspio Horogom. Petrović. Treća minuta, 43-40 za Ciboniju. Nakić. Čutura. Prekršaj, to prvi Kovačevića u drugom poluvremenu. Crvena zvezda dvije lične, Cibona još nijednu. Pavličević. Nakić. Nakić. Petrović. Pavličević. Kovačević. Petrović. Nakić. Druga lična Žižića. Petrović. Nakić. Pavličević. 45-40 vodi Cibona, 3 minute i 31 sekunda u drugom dijelu. Bogosavljev. Nikolić. Kovačević. Radović. Nego je napravio prvu ličnu, Cibona prvi prekršaj u drugom polovremenu, Kovačević je izašao, a ušao Avdija. 45-40 vodi Cibona u nepune 4 minute drugog dijela. Radović. ...45-41. ...45-42. Petrović, Pavličević, Nakić, Čutura, Petrović, Pavličević, Nakić. U napadu je Petrović napravio ličnu. Treća lična Aleksandra Petrovića, 3 lične Crvene zvezde u drugom dijelu, 2 Cibone. 45-42 vodi Cibona. Nakićeva druga lična. Koš nije priznat jer je Radović u napadu napravio treću ličnu. Petrović, Nakić. Petrović. Bogosavlje, prva lična. Petrović, Čutura, Pavličević, Nakić, 47-42, 7 koševa Nakića. Avdija, blokirao ga je Čutura iza leđa. Petrović. Nakić. Nakić. Čutura. Knego. Podbacivanje, Knego i Avdija. I jedan i drugi ne priznaju, međutim sudac Jovančić pokušava ih uvjeriti da je on bio u pravu, pa ne bi ni trebao uvjeravati. Donio je odluku i sada će biti podbacivanje. Još jednom, jer su skakali na loptu koja je bila u uzlaznoj putanji. 47-42 vodi Cibona. Radović. Prekršaj Pavličevića. Pavličevićeva treća lična. Treća lična Pavličevića u 6. minuti drugog poluvremena pri vodstvu Cibone 47-42. Slobodna bacanja za Radovića. Radović. Još jedan pokušaj Radovića. 47-42 vodi Cibona. Točno 5 minuta i 22 sekunde igre u drugom dijelu. 47-43. Izašao je sada Radović, a ušao je Karadžić. Petrović. Nakić. Čutura. Pavličević. Nakić. Pavličević, Čutura. Čutura i borbeni Avdija. Borbeni Avdija, međutim i Petrović se umješao u dvoboj da bi dobio tu loptu, pa će sada biti podbacivanje Petrović i Avdija. Žižić, Karadžić. Nikolić. Pavličević. Čutura. Čutura. Petrović. Čutura. Stigao je svoju loptu koja se odbila od obruča. Petrović. 49-43, 49-43, Petrović je bez sumnje najbolji i ujedno i najefikasniji igrač Cibone, postigao je 15 koševa. Nego, Pavličević. Nakić, Petrović, Nakić. Karadžić, Nikolić, smireni Nikolić, 49-45. Petrović. Nego, 51-45. Žižić, 51-47. Nikolić. Petrovićeva četvrta lična Petrovića. U jednoj izmena u Crvenoj zvezdi izašao je Bogosavljev, a ušao je Janković. 51-47 za Cibonu, 8 minuta i 11 sekundi. Lopta za momčad Cibone jer je proteklo vrijeme za napad. 47 koševa, postigla je Crvena zvezda, Cibona 51. 9. minuta drugog dijela. Knego. Nikolić. Karadžić je bio u prodoru, igrač koji je vrlo agresivan u napadu i koji Nakić je napravio treću ličnu. Igrač koji kada posustane njegova momčad vraća onu igračku euforiju koja je potrebna da bi se ponovo igralo dobro. S druge strane, to je Aleksandar Petrović kod Cibone, međutim on ima 4 lične pa je sada u igru ušao umjesto njega Bečić. 51-48. Dakle samo 2 koša prednosti u 9. minuti drugog poluvremena. Biće još košarkaškog uzbuđenja ovdje u maloj dvorani Doma sportova u Zagrebu. Čutura. Pavličević. To je i zasluga Bečića koji je fino oslobodio prostor. Pavličeviću 53-49. Žižić. Knego je napravio drugu ličnu. Sedam prekršaja imaju igrači Cibone u drugom poluvremenu, Crvena zvezda 5. Rajko Žižić postigao je 8 koševa, dobro je skakao i više od koševa ulijevao je samopouzdanje svojim igračima u prvom poluvremenu, kada ga Cibone ni košarkaši nisu imali. 53-49, 9 minuta i 5 sekundi. ...53-50 vodi Cibona. Pavličević, Bečić, Čutura, Pavličević. Nikolić. Karadžić, Janković, skočio je Čutura, međutim Bogosavljev je napravio ličnu. Bogosavljev, druga lična u dvoboju sa Čuturom, ali njih dvojica već su pružili ruke jedan drugom u takvim dvobojima, gdje je požetvovnost maksimalna, gdje se pod svaku cijenu želi doći do lopte. Ima naravno i takvih nepredviđenih i nenamjernih prekršaja. 53-50. Knego. Pavličević. Čutura. Bečić. Bečić koji zamjenjuje Petrovića. Petrović ima 4 lične i Predan Novosel čuva ga za kraj utakmice. Čutura. Bogosavljeva, treća lična. Sada po 7 prekršaja Cibone i Crvene zvezde u drugom poluvremenu. Bečić. Pavličević. Knego. Ponovo Žižić, treća lična Rajka Žižića. Karadžić. Žižić. Janković. Janković. Međutim, prije toga napravio je Nakić četvrtu ličnu. Kažu da kada Nakić igra dobro, tada dobro igra i Cibona. Nakić u prvom poluvremenu, a ni drugom nije igrao u razini svog reprezentativnog ugleda. U ostalom ima i Nakić pravo da ponekad igra nešto slabije i to se osjeća na igri Cibone. Janković. 53-51. Dakle, kao da sve kreće od početka. 53-52, koš prednosti za domaće, 11 minuta i 4 sekunda igre u drugom dijelu. Pavličević, Bečić, Karadžić, evo ponovo Ušića. Da li će Ušić biti bolje sreće od Nakića koji vrti glavom i sam mu nije jasno što se to danas s njim zbiva. Ušić, Bečić, Čutura je sada bio pod košem, Janković, Crvena zvezda sada vodi, bio je to Nikolić, 54-53 za Crvenu zvezdu. Pavličević, Ušić, Pavličević, Janković je napravio četvrtu ličnu. Devet prekršaja Crvene zvezde, 8 Cibone u drugom poluvremenu, izvodit će se slobodna bacanja. Ušić 54-53. Vodstvo Crvene zvezde, 12 minuta i 9 sekundi. 54-54. Cibona vodi 55-54. Bogosavljev, 56-55 za Crvenu zvezdu. Bečić, pogrešno vođenje Adnana Bečića, napad Crvene zvezde pri vodstvu Crvene zvezde, 56-55. Karadžić, Nikolić, Janković, Karadžić, 58-55 vodstvo Crvene zvezde. Ušić, Pavličević, nego 58-57. Bogosavljev, 60-57. Minuta i 30 sekundi igre u drugom polovremenu. Bečić, 60-59. Karadžić, Janković, Nikolić, Jankovića je blokirao Knego i konačno Pavličević. Bečić, Pavličević, Čutura, 61-60, vodi sada Cibona. Mnogo obrata, ja nisam brojao izjednačenja na ovoj utakmici, ja ni obrate, ali u krajnjoj liniji to i nije najvažnije. Bitno je da s vremena na vreme jedna momčad stekne jedno razdoblje samopouzdanja i sigurnosti, a Tada dolazi do neverovatnog obrata i oscilacije u sigurnosti. Evo sada Crvena zvezda vodi sa 62-61. Odgovornost je ogromna. Pomalo preplašeno djelovali su i jedni i drugi od samog početka. Crvena zvezda tu ipak nešto čvršća i stabilnija. Barem za sada se to može reći. Ušić, Pavličević. Janković će morati napustiti igru jer je napravio petu ličnu. Međutim, sudac je najprije pokazao na Jankovića koji je ležao na podu, a zatim je dao znak da je to ipak lična u napadu Pavličevića. Dakle, lična Pavličevića u napadu, Janković ostaje u igri, 62-61, vodi Crvena zvezda 15 minuta i 16 sekundi. Janković, Nikolić, Karadžić, 64-61 za Crvenu zvezdu. Čutura, Ušić, prethodno je Nikolić napravio svoju prvu ličnu, 64-61, i sada Mirko Novosel ubacuje svoje adute, Nakića i Petrovića. Petrovića koji je vodio momča dobro kada je igrao i Nakića koji sada ima pravo na popravak. Pavličević je izašao iz igre i Čutura izlazi, Nakić i Petrović pri rezultatu 64-61 za Crvenu zvezdu ulaze u igru. Slobodno bacanje za Svena Ušića, 15 minuta i 42 sekunde igre u drugom dijelu. Ušić, 64-62. Petrović sada mora napustiti igru zbog pete lične. Zbog pete lične Petrović mora napustiti igru, a evo opet na parketu Pavličevića. Slobodno bacanja Karadžić. Stevan Karadžić postigao je najviše, 13 koševa u Crvenoj zvezdi. 14. koš Karadžića, 65-63 za Crvenu zvezdu. Sada je vrijeme sve zanimljivije, 15 minuta i 51 sekunda igre. Izvan igrališta bio je Karadžić. I Karadžić je ljubomorno čuvao loptu i Ušić je bio taj koji misli da je on mora oduzeti igraču. I kada igrači nisu dovoljno zreli da bi izdržali atmosferu, a ne može se ni očekivati od mladića 23-24 godine da misle o svemu i ponekad izgube malo nerve, tada može doći do situacije u gledalištu koja nije u redu. Međutim, za sada je atmosfera vrlo dobra. Kada su igrači Crvene zvezde izašli na parket, dočekao ih je zvižduk, kao što gledaoci dočekuju gostujuće ekipe sa zviždukom, ali bez vrijeđanja igrača, što je na našim košarkaškim terenima ponekad običaj. U napadu je Bogosavljev napravio ličnu, to je njegova četvrta lična. Četvrta lična Bogosavljeva. Tu je malo nastradao Knego, ali već se podigao, sve će biti u redu. I sa Knegom 65-63 vode gosti, 16 minuta i 14 sekundi. Ko će sada biti bolji nerava u ovim posljednjim minutama kada gosti vode sa 65-63? Bečić, Ušić, Nakić, Bogosavljev mora napustiti igru. Bogosavljev zbog 5 lišnih mora napustiti igru. Prije nekoliko trenutaka napustio Aleksandar Petrović, a sada Bogosavljev. Slobodna bacanja za Nakića. 16 minuta i 27 sekundi igre u drugom poluvremenu. Ušić je izašao, a ušao Čutura. Mihovil Nakić. (65-63) Čutura je zadnji igrao loptom. 65-64 za Crvenu zvezdu. 16,5 minuta igre, dakle 3,5 minute igre do kraja. Nikolić, Žižić. 67-64. Bečić. Čutura. Bečić. Nakić. Bečićeva lična u napadu. Lična Bečića u napadu, njegova prva. 16 minuta i 53 sekunde igre u drugom dijelu. 67-64 vodi Crvena zvezda. Janković. Janković. Crvena zvezda vodi sa 69-64, manje od 3 minute do završetka. Manje od 3 minute do završetka i sada je to velika prednost Crvene zvezde. Kada se to zbivalo u prvom poluvremenu, tada se još to dalo nadoknaditi, a sada već je to prilično ozbiljna situacija kada više nema vremena, ozbiljna situacija za Cibonu kada više nema vremena na malodušnosti. 69-66. Janković. Avdija. Nikolić. Čutura. Nakić. Bečić. Čutura. Bečić. Nakić. Žižić je prilikom blokade napravio četvrtu ličnu. Slobodna bacanja Nakić. 18 minuta i 8 sekundi. 69-66 vodi Crvena zvezda. (69-67) (69-68) Burna završnica play-offa. 69-68 samo koš prednosti za Crvenu zvezdu u posljednje 2 minute. Karadžić. Janković. I na kraju Knego. Pavličević. Pavličević. Još minuta i 20 sekundi do kraja. Pečić ne zna kome bi uputio loptu. Pavličević. Pavličević. Čutura. Pavličević. Čutura i sada vodi Cibona. Cibona vodi sa 70-69 posljednja minuta. Posljednja minuta, sada ću vrlo često govoriti vrijeme. 19 minuta i 12 sekundi. 19 minuta i 14, 15, Zadnji trenuci susreta, koš prednosti za momčad Cibone. Nikolić sada vodi Crvena zvezda. 71-70, još točno 30 sekundi do završetka. Dakle, sada Cibona ima vremena za dug napad. Za dug napad i u takvim situacijama obično se čuva lopta do zadnjih trenutaka, tamo negdje do 20 sekunde napada, a zatim se upućuje prema visokom igraču, prema centru. Biće to težak zadatak i za Žižića i za Knegu. Bečić ne zna što bi s loptom učinio jer nema mnogo vremena, ali Nakić je bio taj koji je 6 sekundi, 3 sekunde prije kraja. Posljednji pokušaj nije pogodio Karadžić. Cibona je prvak Jugoslavije. U završnici, kakvu već odavno nismo gledali. U završnici gdje su trenuci dijelili Crvenu zvezdu od naslova. Igrači Crvene zvezde sada se hvataju za glavu, ali uvijek je to tako. Neko pobjeđuje, a neko gubi. Na ramenima igrača je Mirko Novosel. Košarkaški stručnjaci bi za ovu utakmicu pronašli da je bilo dosta oscilacija i nekih grešaka u igri, ali nitko u takvim situacijama ne broji greške, niti ne pravi neke košarkaške analize. Treba reći da je utakmica stvarno bila nervozna, zato što je bila izuzetno važna, zato što je to bio finale prvenstva Jugoslavije u kojoj se od igrača ne može očekivati da će cijelo vrijeme igrati disciplinirano, da ih neće šepati jedan imperativ da moraju pobjediti. Doduše, u blagoj psihološkoj prednosti je bila Crvena zvezda, zato što ipak Cibona igra na domaćem terenu. Prednost domaćeg terena je takav da se očekuje da domaćin pobjeđuje na kraju. A ta psihološka prednost Cibone u više razdoblja, u više navrata utakmice itekako je došla do izražaja. Nikako da Cibonaši pronađu sebe. Pronašli su na kraju, što je najzanimljivije, igrač koji je bio djelomično, ako reporter ima pravo da to kaže, bio krivač što nije igrao onako kako on najbolje zna, a to je Nakić. I u posljednjoj akciji upravo je taj igrač Nakić postigao koš. To je bio onaj posljednji koš Nakića. Biće naravno i poslije ove utakmice ono što ne volimo, a to je rasprave da li je jedna lopta ovako dosuđena ili onako. Biće naravno, ali to već je navika u našoj košarci. Evo, to je onaj posljednji trenutak kada je Karadžić mogao postići još koša. To su bile zadnje sekunde i taj koš bi vrijedio, međutim na kraju je pobjedila Cibona. Bilo je na toj utakmici povika na suci, ljutili su se i treneri i igrači, ali zar ste ikad vidjeli suca da viče na igrače što je promašio? Trebao bi međunarodni konzilij sudaca da se u jednoj mirnoj analizi sutradan vidi gdje je ko pogrešio, ali nije sada vrijeme da se o tome priča. 5000 gledalaca. 5000 gledalaca slavi pobjedu Cibone u Zagrebu. Pobjedu Cibone koja je završila na startnoj poziciji 1. Na startnoj poziciji 1 i to je prvi puta u play-offu nakon 3 godine postojanja da momčad koja je u prvom dijelu prvenstva bila prva na kraju i osvoji prvenstvo. Nakić, to je taj junak pobjede protiv Crvene zvezde, igrač koji je postigao posljednji koš. Cibona je po drugi puta prvak Jugoslavije. Po drugi puta. Prelazni pehar, lista politika, predat će Veka Ilić, urednik, novinar politike, a medalje Košarkaškog saveza Jugoslavije Petar Breznik, predsjedavajući Košarkaškog saveza Jugoslavije. Dakle, po drugi puta naslov prvaka Jugoslavije u vitrini Cibone. Prije 2 godine Cibona je u finalu play-offa do igravanja pobjedila Partizan. A danas u presudnoj utakmici momčad Crvene zvezde. 4 puta bili su košarkaši Cibone pobjednici kupa, a jednom pobjednici kupa evropskih kupova. To su najveći uspjesi Cibone od njenog postojanja. Neki igrači Cibone opraštaju se od svog dresa. Pavličević privremeno, jer odlazi sutra na odsluženje vojnog roka. Gospod Netić zauvijek kao igrač jer je odlučio prestati igrati, a Novosel vjerojatno više neće sjediti na klupi Cibone. Nije lako biti košarkaškim trenerom, nije lako ni Ranku Žeravici, ni Novoselu, ni Tanjeviću, ni Đuroviću, ni Trdiniću, ni ostalima. Nije lako sjediti na klupi, uzbuđenja su ogromna, teško je to izdržati i sasvim je razumljivo da se treneri nakon izvjesnog vremena povlače. Kolege Zijad Kršlak, dopisnik politike iz Zagreba, i s desne strane Veka Ilić, urednik, novinar politike. Predaće pehar prvacima Jugoslavije, momčadi Cibone. Spomenuo sam nekoliko puta u toku prijenosa da je Ciboni bila itekako potrebno samopouzdanje. Čini se da ona lekcija u poluvremenu koju je sigurno trener Novosel dao igračima nije dugo potrala. Cibona je krenula vrlo dobro u drugom poluvremenu, krenula odlično, a zatim je stala. Crvena zvezda je bila nekako kontinuirana u svojim nastojanjima da igra dobro, međutim pred kraj je ponestalo koncentracije i kod igrača Crvene zvezde, dok je Cibona u toj burnoj završnici to znala iskoristiti. Utakmica pred 5000 gledalaca, utakmica u kojoj treba čestitati organizatorima i korektnom gledalištu koje je znalo zazviždati na neku odluku sudaca, znalo je sačuvati dostojanstvo protivnika i tako bi trebalo uvijek u Zagrebačkom domu sportova. Da je Crvena zvezda pobjedila, sigurni smo da bi gledaoci u ovoj dvorani znali zapljeskati protivniku koji je također bio na ivici pobjede i to ne treba zaboraviti. Međutim, u Majstorici, u trećoj utakmici finala, dvije momčadi ne mogu pobjediti. Ovog puta sretnija i sretnija bila je Cibona u posljednjim sekundama utakmice. Smirilo se i gledalište kako bi i ono oficijelno službeno slavlje moglo početi da se dodijeli pehar pobjednicima. Tu je i s lijeve strane Peter Breznik, predsjedavajući Košarkaškog saveza Jugoslavije. On će podijeliti medalje Košarkaškog saveza Jugoslavije prvacima. Andro Knego, Mihovil Nakić, Damir Pavličević, ostao je bez dresa, Sven Ušić, Aleksandar Petrović, u pozadini je pomoćni trener Pavličević, Bečić, Zoran Čutura, Mladen Cetinja. Povremeno i on ulazi u igru, a danas uopće nije bilo u igri novopečenog reprezentativca Branka Vukićevića. Na Žižiću je neprestano bio u blokadi Knego. Tu je i Arapović, visok 2,13, koji će se uskoro naći vjerojatno također na popisu onih visokih centara koji će zaigrati za nacionalne boje. A Pavličević koji će sjesti na klupu Cibone kada Novosel ode. I Rajko Gospodnetić kojem je ovo sigurno posljednja medala i potekla je i neka suza visokog centra Rajka Gospodnetića koji sljedeće godine više neće igrati. Pehar politike u rukama Andre Knege koji je danas vodio tešku bitku sa Žižićem. Žižićem odličnim u prvom poluvremenu, ali posustaju u drugom. Evo, tako se to zbiva u Zagrebačkom domu sportova. Da je utakmica bila u velikoj dvorani, još bi više gledalaca sudjelovalo u tom slavlju, međutim i 5000 gledalaca stvara atmosferu dostojnu završetka prvenstva Jugoslavije. Poštovani gledalci, doviđenja iz Zagreba.